Dakle, trebali su u Lučkom biti sagrađeni hangari, odnosno hangar, za taj dan par, dva kupljena, ništa. Nije ni natječaj završen, kako bi počelo se. Skoro godinu dana će sredstva morati biti više. Da bi se stavilo nešto još vrijednije. To, ja na to nemam odgovor. To nisam govorio pred vojnicima, ali to je totalno. Ima li to mjesta dovoljno ili ne? Ima, u pisti, kako god hoće. Ali u hangar? Kako god. Biće za ovo, ali druge stvari će morati više. Dakle, imate pre... I kuća nije... Mjesta čeljad nije bijesna, ali to pravilo ovdje ne vrijedi. Dakle, to je sve dio biti. Neko će morati ići na kišu. Pa nije prvi put da su na kiši. Nekim stvarima je prvi put i drugo, ne smiju biti na kiši ako za to nema opravdanja, a nema opravdanja jer hangari su trebali biti davno izgrađeni. Hangari nisu kineski zid, to je relativno jednostavan posao. Treba samo raditi svoj posao i... Ali dobro, previše očekujem.